sugovornici koje dobro poznajemo i često s njima razgovaramo, diskutiramo. Da li ko dobro poznaješ? Apsolutno, apsolutno. Drugo, želio bih vam prenijeti ispriku generalnog direktora Hrvatskih voda, gospodina Jadranka Husarića, koji je planirao doći, čak se je i najavio, a iznenada mu je, su mu iskrsle neke obaveze i odredio je nas da dođemo, trudit ćemo se da budemo odgovarajuća zamjena. U svom uvodnom izlaganju u ime Hrvatskih voda, ja bi se najviše osvrnuo na konkretne projekte koje Hrvatske vode provode. Dakle, Hrvatske vode provode projekte u sve tri temeljne vodno-gospodarske djelatnosti. U zaštiti od štetnog djelovanja voda, korištenju voda, odnosno mi se tu bavimo prvenstveno javnom vodoopskrbom, razvojem javne vodoopskrbe, zaštitom voda u širem smislu, ali fokusirao bi se na razvoj sustava odvodnje i pročišćavanja komunalnih voda. Zatim razvoj navodnjavanja, to je provedba nacionalnog programa navodnjavanja i gospodarenja poljoprivrednim zemljištem i vodama. Također, osvrnuo bi se i na nacionalne strateške projekte, također istaknute u strategiji upravljanja vodama. Tu su projekt Jadran, dakle, sufinanciran sredstvima zajma Svjetske banke. Ako možeš, jadranski projekt. Projekat Jadran se smatra one bove koje mjere temperaturu mora. Dobro, skupaj. Sada miješaju jadranski projekat i projekat Jadran, prošli prekirati. Da, da. Zaštita od onečišćenja. Zaštita od onečišćenja. Da, da, postoji projekat Jadran koji je međunarodni da tako nastavlja, da malo se... Hrvatske vode ga provode. Završena je prva faza. Ukupna vrijednost projekta je oko 280 milijuna eura. Dakle, činimo sve da bi razvijali sustave odvodnje, jasno u suradnji sa, kroz suradnje s jedinicama lokalne samouprave i njihovim komunalnim poduzećima. Jedinice lokalne samouprave su i vlasnici te infrastrukture i uvijek će tako i biti. U novome zakonu. Provodimo projekt Jadran, provodimo projekt unutarnje vode, također su financiran sredstvima zajma Svjetske banke, težak 105 milijuna eura, ali on obuhvaća sve tri komponente vodnog gospodarstva i zaštitu od štetnog djelovanja voda, dakle unapređenje razine sigurnosti stanovništva od poplava i razvitak javne vodoopskrbe, isto tako i razvitak sustava odvodnje i pročišćavanja komunalnih otpadnih voda na vodnom području rijeke Dunav. Dalje, spomenuo bih Hrvatske vode provod 22 sporazuma koje je prihvatila Vlada Republike Hrvatske o razvoju vodno-komunalne infrastrukture po brojnim županijama širom Hrvatske. Dakle, to su kapitalni, to su nacionalni strateški projekti. Strategijom upravljanja vodama istaknut je i višenamjenski kanal Dunav-Sava, čija se prva faza kao sustava za navodnjavanje Biš-Bosutskog polja i oplemenjivanja malih voda Bosuta, dakle čisto ekološka komponenta, ta prva faza je u tijeku. Dopunio bih gospođu Drmić vezano uz pripremu i provedbu projekata sufinansiranih sredstvima Europske unije. Gospođa Drmić je rekla da su Hrvatske vode akreditirane kao agencija
agencija za upravljanje sredstvima EU. Dakle, oni su nama dali akreditaciju da mi možemo upravljati sredstvima EU, a oni to samo nadziru, sustavno nadziru kako mi to činimo. U ovom trenutku u provedbi su projekt Karlovac koji je unutar financiran iz ISPA fonda, Hrvatske vode ne sudjeluju u njegovoj realizaciji, ali je, znaju da je to kapitalni projekt težak 35 milijuna eura. Hrvatske vode kao provedbeno tijelo provode projekte sufinansirane iz IPA fonda. Sa zadovoljstvom ističem da smo sa tri projekta koja su odobrena, Slavonski Brod, dakle razvoj vodno-komunalne infrastrukture u Slavonskom Brodu, Drnišu i Kninu, da smo povukli sva sredstva koja su bila iz IPA fonda alocirana za Republiku Hrvatsku. Projekt Slavonski Brod, čisto da imate osjećaj, vrijedan je ukupno oko 30 milijuna eura. Oko 15,5 milijuna eura su bespovratna sredstva sufinansirana od strane Europske unije, dok će ostatak pokriti državni proračun, otprilike 12,5 milijuna eura i proračun grada Slavonskog Broda oko 2 milijuna eura. Projekt Drniša je manji, daleko manji od Slavonskog Broda, on je ukupno vrijedan oko 4 milijuna eura. 6,5 milijuna eura, 4 milijuna eura su bespovratna sredstva odobrena iz IPA fonda, 2,5 milijuna eura će pokriti državni proračun. Sljedeći je projekt Knin, dakle, unapređenje i razvoj vodno-komunalne infrastrukture u gradu Knin. Tu je i vodoopskrba i odvodnja, naime sva ta tri projekta i jedno i drugo. Otprilike 15,5 milijuna eura je ukupna vrijednost projekta. EU s bespovratnim sredstvima sudjeluje sa oko 9 milijuna eura, dok se ostatak predviđa pokriti putem državnog proračuna. Četvrti projekt kojeg pripremamo i kojeg mislimo također aplicirati za IPA fond, jer se tu još neka dodatna sredstva našla, jest projekt Sisak. Njegova procijenjena vrijednost je oko 30 milijuna eura, pošto još nije dovršena aplikacija i predana, još je to u tijeku pregovora, jer su to dodatna sredstva, vidjet ćemo koji će iznos od tog projekta biti financiran od Europske unije, koji će dio biti financiran domaćim sredstvima. Radi se sva ova četiri projekta koja sam spomenuo, su kompletan razvoj kanalizacijske mreže, svih objekata na kanalizacijskoj mreži i pročistača trećeg stupa. Naime, Slavonski Brod nalazi se na osjetljivom području sliva Dunava, a Knin i Drniš, jasno, oni su uzvodno od nacionalnog parka Krka.